Dobar vam večer. Koliko se trudimo zaustaviti klimatske promjene? Može li vegetarijanstvo spasiti klimu? Što kažu nutricionisti o biljnoj ishrani? Ovo donosimo u večerašnjoj emisiji. Posljednji izvještaj IPCC-a zavapio. Sadašnjim ponašanjem nećemo ostati unutar okvira Pariškog sporazuma. Prijete nam još gore poplave, ali i suša te migracije stanovništva. O klimatskim promjenama, ali i akcijama razgovaramo s ravnateljicom Uprave za klimatske aktivnosti Dunjom Mazalin Drvar. Globalna potrošnja mesa znatno je porasla posljednjih desetljeća. Stočarstvo prema nekim istraživanjima krivo za oko 15% svih emisija stakleničkih plinova koji je izazvao čovjek, gotovo jednako kao i prometni sektor. Kako popraviti ovu lošu statistiku donosimo u nastavku emisije. Sve više ljudi zbog zaštite okoliša iz prehrane izbacuje meso, okreću se vegetarijanstvu i veganstvu. Da li se vegetarijanci i hrane zdravije? Pitamo jednu od najpoznatijih hrvatskih nutricionistkinja Ivanu Barišić. Veganke još k tome poslovno vrlo uspješnje. Biljni način ishrane komentiramo s poznatom hrvatskom glumicom Anitom Matić Dellić i Sofijom Širokom, umjetnicom i učiteljicom joge. Gledate emisiju Klimatska budućnost. U studiju su sa mnom, kao što sam rekla u uvodnom dijelu, Ivana Barišić, naša poznata nutricionistkinja. Hvala što ste došli u program N1 Televizije. Hvala vama na pozivu. Dunja Mazalin Drvar, ravnateljica Uprave za klimatske aktivnosti pri Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja. Hvala na odazivu u programu. Nema na čemu. Evo Dunja, ja sam spomenula posljednji izvještaj IPCC-a koji nekako nazivao ga izvještajem na rubu očaja. Koliko u istinu očajan, kolike su nam emisije prema posljednjim informacijama? Pa ja bih rekla prije svega da ipak oni optimisti u nama još uvijek uspiju naći i u takvom izvještaju isto i tračak optimizma, znači nije baš posve crn taj izvještaj, on naravno donosi jednu veliku količinu vrlo pesimističnih podataka koji su naravno realni i u skladu zapravo sa onime što znamo već, mogu sad reći, i desetljećima, međutim ipak još uvijek taj izvještaj daje nekakav tračak nade da još uvijek možemo napraviti nešto po tom pitanju da zapravo smanjimo taj svoj štetni utjecaj na klimu, odnosno da pomognemo zemlji da se u konačnici onda i oporavi od ovoga što smo joj zapravo nepravedno činili. Ima li smisla više govoriti o zadržavanju unutar tih okvira Pariškog sporazuma? Pa ja mislim da možemo razgovarati o tome da čak i ako pređemo taj famozni 1,5 zapravo za koji još uvijek nekako stremimo tome da se tu zadržimo, dakle na porastu temperature do 1,5 stupnjeva, ali u svakom slučaju ako ga i pređemo, a sad je već izgledno da ćemo ga barem sporadično prelaziti u sljedećih nekoliko godina, mislim da možemo razgovarati o tome da se možemo u nekom trenutku vratiti na taj 1,5. Znači ako i pređemo, vrlo vjerojatno ćemo preći. Pa moram tako biti, inače ne bi radila to što radim. Ovdje ova fotografija pokazuje jedno sušno tlo. Ivana, hrana, htjeli ne htjeli, zbog raznoraznih događaja je nutritivno ipak sve lošije. Ono što me zanima, da li vi uočavate taj utjecaj na zdravlje kroz rad s pacijentima u ordinaciji? Znači, kao nutricionistica prije svega bavim se zdravljem i učinkom hrane na metabolizam, da li pojedinaca, da li bolesnih, da li zdravih, da li preventivnih. Ono što svakako mogu primijetiti da je sve veći i veći broj ljudi osviješteno da se želi kvalitetnije hraniti. Danas je diskutabilno što je to zdravije hraniti. Danas pričamo zapravo o personalizaciji same prehrane. Znači, što odgovara meni ne znači da će odgovarati vama. E sada, u tom cijelom jednom začaranju krugu dolazimo zapravo do spoznaje da sve nekakve norme i istraživanja koja nam pokazuju da određena vrsta prehrane, prije svega mediteranska prehrana, je zlatni standard i za koju je dokazano i najveći broj istraživanja postoji da najpovoljnije utječe na naše zdravlje. Znači, mediteranska prehrana u sebi sadrži primarno izvore proteina iz ribe, ima tu naravno i mesa, nije isključivo, žitarice su tu, dobra ulja, znači masti, ali se govori o jednom balansiranom pristupu. E sad, kad govorimo o emisijama štetnih stakleničkih plinova kroz različite sektore, tu uglavnom nekako ističemo na prvom mjestu promet, ističemo industriju. Kolike su emisije iz stočarskog sektora? Da li se uistinu to može nekako usporediti s prometnim sektorom? Pa mislim, uspoređuje se, može se usporediti, zapravo i dobro usporediti da se dobije taj odnos, odnosno osjećaj koliko... Pa čisto zbog toga, da, odnos. Da, mislim, prije svega trebamo reći zapravo da postoje tri zapravo glavna staklenička plina. Mi najčešće govorimo uglavnom o CO2 i sve emisije zapravo da bi, upravo zato da bi bile usporedive, zapravo svodimo kao na taj CO2, pa govorimo o CO2 ekvivalentu, odnosno o emisijama u tonama CO2 ekvivalenta. Naravno da sve više sad u zadnje vrijeme govorimo i o druga dva bitna staklenička plina, to su metan, odnosno dušični oksidi, i uspoređujemo njihove koncentracije u atmosferi i njihov učinak onda na atmosferu. Što znači da su oni potentniji recimo od CO2? To znači zapravo da njihov učinak jest znatno veći, primjerice metana je 80-ak puta veći, onda od dušičnih oksida još i nekoliko stotina puta veći, odnosno to znači da zapravo da u nekakvom kratkom vremenskom razdoblju, govorimo li o desetljeću ili o dva desetljeća, možemo reći da oni zapravo imaju jači, značajniji utjecaj, odnosno efekt. Ali se kraće zadržavaju u atmosferi, ako sam dobro shvatila. Tako, oni se kraće zadržavaju, zato smo mi se zapravo okrenuli CO2 i govorili uglavnom o CO2. Danas kada smo u situaciji kad moramo emisije stakleničkih plinova značajno smanjiti i kad općenito moramo koncentracije stakleničkih plinova u atmosferi smanjiti, onda naravno da se okrećemo razmišljanjima o tome i akcijama, ne samo razmišljanju o tome kako to učiniti sa ovim stakleničkim plinovima koji su potentniji. E sad kad govorimo, pitali ste me za postotke, odnosno za taj učinak, dakle moramo svesti to opet na učinak CO2 da bi oni mogli biti usporedivi, i tu imamo recimo u Hrvatskoj konkretno emisije iz poljoprivrednog sektora oko 11%. To je dakle otprilike kao i prometni sektor, je li tako? Ne, prometni sektor je zapravo značajno veći. Dakle, općenito energetika je daleko najveći, naravno, odnosno sve vrste spaljivanja fosilnih goriva. Ali nije zanemarivo niti ovo, to hoću reći. Ne, nije zanemarivo, dapače, mislim da treba razgovarati o tome i tekako ozbiljno, a samo stočarstvo i upotreba stajskog gnoja tu negdje odnosi oko 6%. Dakle, proizvodnja hrane za životinje najviše stvara, ajmo reći, je li tako, štetnih stakleničkih plinova. Tako, dakle, emisije i CO2 ekvivalenta, odnosno metana, koji zapravo tu ima jako veliku ulogu, je daleko najveći upravo iz proizvodnje mesa. E sad, kad govorimo o toj proizvodnji mesa, treba li onda, makar nećemo biti isključivi, to smo rekli u uvodnom dijelu, ali makar ići ka tom nekakvom smanjenju, jer opet smanjenje metana, rekli smo da se puno kraće zadržava u atmosferi, da bi se postigli puno brži učinci nego kad govorimo recimo o ugljičnom dioksidu. Pa to je točno. Mislim, kad govorimo samo o emisijama metana, onda tu recimo imamo emisije opet iz poljoprivrede koje čak i nisu toliko velike, imamo iz otpada i imamo iz energetike opet dio. Dakle, tu iz energetike recimo otpada nekakvih 18% i to se uglavnom odnosi na spaljivanje isto tako fosilnih goriva, odnosno procese koji se događaju u takvom jednom postupku. Onda recimo iz poljoprivrede i otpada negdje oko 40-ak, odnosno 50%. Dakle, tu je recimo jedna od mjera koju svakako trebamo gledati i trebamo krenuti u tom smjeru je, što se tiče otpada, recimo smanjivanje biokomponente otpada, i to je jedan od razloga recimo zašto se sad okrećemo upravo tom odvajanju tih nekakvih reciklabilnih, odnosno iskoristivih, odnosno oporabljivih vrsta otpada, a kod poljoprivrede opet i najveći postotak, preko 70% otpada upravo na takozvanu eteričnu fermentaciju, odnosno na nešto što je, dakle ta enterična fermentacija je zapravo proces koji se događa u crijevima goveda. Evo, to bi Ivana možda bolje objasnila nego ja. Ali sad mogu shvatiti ljude koji se odluče prorijediti mesne proizvode. Ivana, koji je vaš stav o tome? Dakle, kad govorimo o vegetarijanstvu i veganstvu, rekli ste u uvodnom dijelu da niste isključivi, ali koji je vaš stav o takvom načinu ishrane? Znači, ako me pitate kao nutricionisticu, ja ću uvijek vam reći, znači, moj stav je primarno da je ljudsko zdravlje na prvom mjestu. Znači, bez obzira na sve, jer mi smo živa bića na ovom planetu i mi trebamo živjeti. Znači, ja bi se uvijek okrenula činjenici, hajmo prilagoditi prehranu zaista vašim potrebama. Ako me pitate da li je meso dobro jesti svaki dan, u smislu, ali tu pričamo o konkretnim obrocima mesa, znači meso može, ali tu vrlo često ljudi zaboravljaju jednu specifičnu kategoriju, a to su još suhomesnati proizvodi. Nije meso samo komad mesa za ručak, znači mesa imamo i u više vrsta komponenti. Sama činjenica da neka zdravstvena stanja kod pojedinih pacijenata zaista iziskuju da se jede manje mesa zbog koja na primjer stanja? Znači, pričamo recimo o iratibilnom kolonu, o kronovim bolestima, o propusnim crijevima. To su sve bolesti modernog doba, kronične, nezarazne bolesti kojih je danas više i više. Je li istina, oprosti što vas prekinam, da oni recimo vegetarijanci, veganci imaju čak niži stupanj oboljenja od kardiovaskularnih bolesti? Ima, sad ću vam reći jedan razlog zašto bi, osim ako nije genetska predispozicija, znači ne možemo biti isključivali, zato što sama biljna prehrana, znači je bogatija vlaknima, a kada su naša crijeva obložena vlaknima, bolja je fluktuacija i bolji je sami proces probave, a samim time i smanjujete ne samo kardiovaskularne bolesti, nego sve gastroenterološke bolesti, jer danas vam je u porastu, evo čak i nedavno bila akcija na Cvjetnom trgu, znači porast karcinoma debelog crijeva je izrazito velika. Znači jedna je varijanta sjedilački način života i stil i način prehrane. Današnji modern čovjek bi trebao promijeniti stil i način prehrane iz razloga. Ljudi su prije možda jeli više mesa, ali ti ljudi su išli raditi fizički rad. Ali i to meso je bilo drugačije, Dunja, recimo prije. Vi to najbolje znate da jednostavno okoliš nije bio ovoliko zagađen kao što je bio prije. Dakle, riba i meso su nekoć izgledali posve drukčiji, imali posve drukčiji sastav. Da, to je točno. Ja sam zapravo se htjela nadovezati na ovo što je Ivana rekla vezano uz promjena načina života. Dakle, mi sada imamo proračune recimo kako Hrvatska može doći do klimatske neutralnosti 2050. Ovo što nam je cilj, dakle i što znamo svi da moramo stremiti prema tome i akcije koje provodimo upravo kako bismo u nekom trenutku sredinom stoljeća postali klimatski neutrali. Jedna od tih je i smanjenje unosa kalorija u naš organizam i naravno da to nije samo vezano uz to da mi sad želimo učiniti nešto dobro za klimu, odnosno smanjiti svoj štetni utjecaj za klimu, nego je zaista činjenica ovo što Ivana kaže da nama više ne treba. To je recimo jako velika razlika, odnosno jako veliki je ta redukcija. Dakle, mislim da je nekakvih 3.500 kalorija koje recimo sada prosječno unosimo kao Hrvati. Ako gledamo prosjek Hrvatske, ono što je alarmantno je definitivno da smo među najdebljom nacijom u Europi i da nam je svako treće dijete pretilo. Znači ljudi, imamo zaista ozbiljan problem, a on kreće od prehrane i kretanja. Sad, ali proračuni pokazuju recimo da bi to trebali smanjiti na otprilike 1900. Kad već spominjete to smanjivanje, mi često u ovim uvjetima klimatske krize nastojimo nekako apelirati na ljude da budu ekonomičniji kad se govori o potrošnji energenata, ali isto tako možda i kad se govori o potrošnji mesa, zar ne? Jer ipak ako gledamo nekako globalnu sliku, ljudi je sve više na planeti. Postoji li održiv način, evo recimo ribarstva po vama? Pa postoji održiv način, naravno sve to zahtijeva jedan određeni napor da se analizira. Ali uz ove naše napore, kakvi jesu? Mi imamo recimo dobrih primjera. Naprimjer, jedan dobar primjer održivog ribarstva su i te takozvane no-take zone, odnosno zone u kojima je recimo potpuno zabranjen izlov i mi imamo jako dobar primjer naše Jabučke kotline koja je pokazala zaista da kroz jedan kraći period se zapravo riblji fond u tom dijelu mora obnovio sam i naravno da more nije nešto što ima granice, tako da se onda naravno ta riba širi i na obližnje zone i mislim da je to recimo jedan od možda, ajmo reći, najboljih načina kako sačuvati riblji fond, odnosno kako održati to održivo ribarstvo. Prehrana je individualna stvar, kao što ste istaknuli, i ne možemo reći da nama tu paše jednak način ishrane. Kad govorimo o ovoj redukciji mesa, možemo li se hraniti zdravo i jesti vegetarijanski, odnosno veganski? Možemo. Možemo. Znači, prije svega prehrana je stvar vlastitog izbora i prehrana je dio vlastitog identiteta. Znači, svaka vrsta prehrane, ukoliko ona pravilno izbalansirana, ne morate možda nužno biti nutricionista, ali imate određena znanja i vještine i dovoljno ste pročitali, možete si sami programirati prehranu. Ono što ne možete sigurno, znači nikad ne možete određene makro i mikronutrijente iz mesa preslikati na biljne izvore. Možete dobiti ekvivalent, ali zato je tu druga vrsta industrije koja je, ajmo reći, tu stvorena, zovu se dodaci prehrani. Znači, oni se s razlogom dozovu dodaci prehrani u onom trenutku kad prehrana ne zadovoljava sve makro i mikronutrijente A, da li ne zbog lošeg odabira namirnica, lošeg planiranja, stresnog načina života, iz tog razloga dodaci, odnosno suplementi prehrani su apsolutno da. Kako uopće krenuti, prosto što vas prekidam, u to vegetarijanstvo, sve više onako vidimo po trgovinama tih plant-based proizvoda, kako krenuti u to, da li postepeno, da li naprosto presjeći s tim mesom? Ovako, rekla bih postepeno, iz razloga svaka prilagodba traži vrijeme, isto kao i što je svaka rutina traži svoje vrijeme, sve što je naglo nije dobro, puno informacija je na tržištu, nikad ljudi ne znaju točno što odabrati, onda idu iz jednog ekstrema u drugi, najčešće hodanje od tih ekstrema od točke A do B budu posljedice po zdravlje. Primjer ću reći, evo nedavno sam neki dan imala jednu vegetarijanku, ona je odlučila intuitivno tako da joj se ne jede meso. I prenaglo je napravila jer ima već 25 godina i njezin organizam je doživio šok i deficit vitamina B12. Ona nije u tom momentu znala koji suplement uzeti, da joj treba suplement jer ne vjeruje. Kako prepozna deficit vitamina B12? Prije svega vidjela je pomanjkanje energije, počelo je slabiti kosa, počeli su je slabiti nokti, najčešće vam se vide i nekakve točkice, ali zapravo sama istraživala. Znači, niti liječnik opće prakse to nije dijagnosticirao, nego je osjetila da je nešto nije u redu. Znači, vi možete, jedno je vrsta prehrane, jedno je stil prehrane. Znači, vi možete odabrati što god želite, ali ako želite da bude pravilno i da bude zdravo, važno je da se posavjetujete sa stručnjacima. Ono, jedna mala digresija koju bi se nadovezala na prethodno pitanje, mislim da je vrlo važno za istaknuti. Hrvatska je tradicionalna zemlja sa tradicionalnom kulturom i specifičnim načinom odabira jela. Mi volimo tradicionalna jela. Treba raditi, ako želimo postići ovo što želimo, na osvještavanju Hrvata. Preko puno ljudi, oprostite što vas prekidam, kad već spominjate tu tradiciju, kad ih pitate zašto jedu meso, kažu zato što svi jedu meso, nekako naučili smo jesti to meso. Tradicija, ja vam govorim tradicija, znači prehrana je nešto što vi dobivate prije svega od doma, od kućnog odgoja. I pogotovo iz kojeg ste podneblja. Vi ne bi vjerovali, jer vi znate da je, ja mislim da je Dalmacija najdeblja naša regija. A rekli bi kako je to moguće, zemlja, maslinovo ulje, more, riba, jel me razumijete, znači sve vrlo specifično, ali kažem, sve stvari kreću od nekakve, ajmo reći, generacijski i tu su te edukacije koje je potrebno raditi osvještavanje. Ali konzultacije, kao što ste rekli, konzultirati se s nekim ko to prati, sa stručnjacima. Apsolutno, znači ne trebamo biti isključivi, ja ne volim isključivost, volim raznovrsnost i podržavam apsolutno svačiji odabir, ali ukoliko je u okviru zdravlja. A ja volim edukaciju. Zato se ovako konzultiram s vama. Puno informacija. Tako je. Kad govorimo o tom nekakvom pravilnom načinu ishrane, mnogi od nas zapostavljaju vodu. Vi ste tu dobili vodu. Što je sa potrošnjom vode u sektoru stočarstva i kakve su nam projekcije po pogledu? Znamo da je Mediteran žarište klimatskih promjena što se tiče suše. Pa znamo isto tako i da je potrošnja vode izrazito velika u stočarstvu i da je to jedan od problema zapravo koji nosi sa sobom vezani uz klimatske promjene. Da, definitivno Hrvatska spada u područje koje će u nekom trenutku, i to sve brže i brže idemo prema tome, postati zapravo semiaridno, odnosno nekakvo polupustinsko područje, upravo zato što je, dakle, na Mediteranu koji osjeća klimatske promjene puno jače nego nekakav svjetski prosjek. Kod nas je, dakle, jedan od najvećih problema već sada suša. Mi imamo, recimo, u našim štetama od klimatskih i vremenskih ekstrema 30% otpada na suše, što je zaista pokazatelj da je to, recimo, vremenska nepogoda, odnosno klimatska nepogoda s kojom već sada imamo najviše problema. Međutim, odmah iza te dolazi i poplava. Dakle, to je ono što je zapravo ključno za klimatske promjene, to su ti snažni ekstremi. Evo sada i vidimo, dakle, recentne poplave u Hrvatskoj, da ćemo očito s time imati sve više i više problema. Dakle, nakon jedne godine koja je izrazito sušla, kao prošla godina 2022. Nije čudo da će uslijediti jedna ovakva koja će pak biti vrlo vjerojatno izrazito. Zašto sam da i dalje razbacujemo s tom vodom? Evo, recimo, samo kod nas ovdje na ovom našem području imamo 50% gubitke vode, recimo, uslijed loših cijevi, zastarjelih, starih i tako dalje. Opet tradicija, ali neka druga vrsta tradicije. Da. Mislim, radi se na tome, svakako svjesni smo toga i znamo da moramo raditi na tome, tako da se sada ulaže jako puno u to da se smanje gubici i mislim da ćemo i doći do toga da ćemo i tu smanjiti. Moramo se početi okretati, recimo, tome da u našem području Primorja, odnosno Dalmacije, idemo prema instaliranju različitih uređaja koji će zapravo desalinizirati morsku vodu i tako dalje, s obzirom na to da to jesu područja koja su prva, koja će sigurno biti na udaru i već sada su na udaru povremenih suša. Još sam vas htjela pitati, dakle, kad govorimo o tom prijelazu na vegetarijanstvo, da kratko, dakle, damo još koji savjet ljudima što se tiče ishrane, vegetarijanstvo, veganstvo. Vegani pak ne jedu, dakle, nikakve mliječne proizvode, koliko je to različito kad govorimo recimo o vegetarijanskom načinu ishrane? Pa ovako, ja bih rekla da je danas više trend i nekako zdravija alternativa takozvani plant-based. Znači, to je kombinacija stila prehrane gdje vi kombinirate tu i tamo meso, tu i tamo ribu, jedete zapravo intuitivno jer ste svjesni ipak važnosti makro i mikro elemenata koji se nalaze u tim namirnicama. E sada, mlijeko i mliječni proizvodi, sve veći i veći je postotak ljudi u svijetu, sad ću reći konkretno za Hrvatsku, koji iskazuju različite enteropatije, što na protein kazein, znači protein koji se nalazi u svim mliječnim proizvodima, sve što je sir, vrhnje, postni sir, skir, sve vrste, znači, mliječnih proizvoda. Ljudi imaju zdravstvene tegobe i nekako intuitivno to odbacuju jer ne funkcioniraju. Imaju probleme, imaju dijareje, imaju povraćanje, imaju mučnine, učestale stolice. Znači, jedan dio ih je odbacio, veliki dio se više i više odbacuju zbog zdravstvenih razloga. Nekome kome je to uvjerenje i ima nekakve etičke razloge da ne želi, to treba poštivati. Ali svakako, znači... I to ne znači da neće jest zdravo i da ne može jesti izbalansiran. Naravno, znači vi možete, znači cjelokupni profil energetske potrebe svog tijela zadovoljiti. Zašto? Rekla sam na početku, prehrana je personalizirana. Vi i ja nemamo isti stil života, nemamo istu potrošnju. Mi danas točno možemo izračunati što i koliko je potrebno vašem organizmu za pravilno funkcioniranje tijekom dana i postizanje svih ciljeva koje vi imate tijekom svog života. Znači danas možemo sve izračunati. Nutricionizam je evaluirao, medicina je otišla istu personalizaciju. Znači danas možemo voziti jedan dobar slalom. Prije nismo imali toliko saznanja pa smo možda malo i bili isključivi, ali ja bih rekla i znanost je malo tu danas sve više i više fleksibilnija. Približamo se kraju razgovora, Dunja, da ne propustimo za kraj ambicije, planove Uprave za klimatske aktivnosti u Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja, što se radi, kako napredujete? Pa trenutno najviše radimo zapravo na donošenju ovog novog europskog zakonodavstva, dakle tu gotovo da svi naši kapaciteti zapravo odlaze na to, s obzirom da je proces, znate koliko je, već sam i govorila i u ovoj emisiji o tome, znači toliko dugo traje, vrlo, vrlo ekstenzivan, ali na rubu smo zapravo, odnosno gotovi smo uskoro sa time, jedna po jedna uredba se sad donose i onda će sljedeći korak biti zapravo uvođenje tih novih propisa, dakle novog europskog paketa klimatskog Fit for 55 u naše zakonodavstvo, a to će onda značiti zapravo da se moraju ne samo zakoni, odnosno uredbe donositi, nego se moraju i nekakvi provedbeni mehanizmi postaviti i pred nama je zapravo veliki put da u konačnici ono što smo si zadali europskim zelenim planom da pretvorimo sada u pravu akciju, odnosno da to zakonski propišemo. Evo, ja vam srca želim da sve to i ostvarite. Pratit ćemo naravno vaše aktivnosti, pratit ćemo i utjecaj klime i okoliša na zdravlje. Hvala vam puno što ste došli u program N1 televizije. Hvala na pozivu. Poštovani gledatelji, mi ćemo na kratku pauzu, no vi ostanite s nama jer u nastavku donosimo još i ovo. One su veganke, ali još k tome poslovno vrlo uspješne, biljni način ishrane komentirat ćemo s poznatom hrvatskom glumicom Anitom Matić Dellić i Sofijom Širokom, ona je umjetnica i učiteljica joge. Ostanite sa nama. Evo nas natrag, poštovani gledatelji, dalje traje emisija Klimatska budućnost u koju su stigle Anita Matić Dellić, poznata hrvatska glumica, ali voditeljica radionica kuhanja u Makro Novi. Hvala vam što ste došli u naš program. Hvala vam što ste me pozvali. Sofija Široka, ona je umjetnica, učiteljica joge, obe su još k tome i veganke. Hvala što ste došli u emisiju. Hvala na pozivu. Slušali ste naš razgovor, što je vas motiviralo da izbacite u potpunosti meso i sve, dakle, mliječne proizvode iz prehrane i da se okrenete veganstvu, jedna pa druga? Pa evo, mene isključivo... Je li to briga za okoliš? Zdravlje. Odnosno signali koje mi je tijelo davalo još u mladosti, pa nisam baš odmah prepoznavala. Prvo što sam detektirala nakon nekoliko godina je da mi je probavne probleme stvaralo crveno meso i to prženo I to sam počela micat polako i ostala sam na bijelom mesu neko još vrijeme i onda je jednostavno došla do mene informacija u toj mojoj potrazi i potrebi za poboljšanjem ovoga svoje energije i zdravlja je došla informacija od mojih prijatelja da malo proučim makrobiotički način prehrane. Pa sam upisala školu u Makro Novi, završila sam školu, tamo sam shvatila da meni ta vrsta prehrane prema makrobiotičkim načelima savršeno odgovara. I da, bilo mi je teško... I toga se držite i dalje? Da, bilo mi je teško pomisliti kako ću bez pršuta, kako ću bez jogurta, na primjer. Ali eto, možete preživjeti bez pršuta, jel? Da, ali morala sam to napraviti zbog, jednostavno baš zbog tog osjećaja neke lakoće koju sam dobila sa ovom cjelovitom i balansiranom prehranom koja za mene odgovara. Kao što je Ivana rekla, mora se gledati. Nije isto za sve. Nije. Sofija, vas što je motiviralo? Je li to briga za okoliš ili cijeli paket nekakav? Za mene je bila kombinacija faktora. Znači suosjećanje prema životinjama, ekologija i na kraju krajeva zdravlje isto. Ali vi ste vrlo aktivni i jedna i druga. Vi ste naša poznata hrvatska glumica, vi dakle i plešete i pjevate. Da, na stranu to ja zapravo jedno 4-5 sati dnevno treniram. Znači, stvarno mogu reći da biljna ishrana, veganska ishrana za mene zadovoljava... Pruža dovoljno energije za sve to. Apsolutno. Ja se čak susrećem sa tim stereotipom zato što sam veganka da bi nužno trebala imati manje energije, ali ono što primjećujem je da, ne znam, dok su moji prijatelji koji su možda mesojedi i češće možda bolesni, ja nisam bila bolesna, ne pamtim zapravo kad sam bila bolesna. Znači, zdravlje mi je besprijekorno, a osjećam se fenomenalno. Uzimate li neke dodatke? Uzimam proteine, biljne proteine, ali to je više zato što... Tu ste nam nešto i donijeli, a to ćemo poslije degustirati. Jesam, više zato što živim tako brzo kao i svi. Jednostavno mi je to praktičan način da unesem dovoljno proteina koliko meni treba s obzirom na moju fizičku aktivnost kojom se hvalim. Osjećate li se vi onako punim energije? Treba to izdržati, sve te vaše predstave, snimanja? Tako je, moj posao je isključivo fizički posao. Kad imamo samo 2 tjedna proba čitaćih, što je kao neki mali uredski posao, već osjećam da se moram početi kretati, ali kako inače i vježbam to onda uvijek nadoknadim. Ali da, ja apsolutno lakoću osjećam sa svojom hranom. Znači, ja ako se i prejedem, a nisam taj tip, inače ne volim puno jest, više puta pomanje. A što kad niste doma? Ja sam čitala da ste vi snimali svojevremeno film u Slavoniji i da ste nosili kuhali u hotelskoj sobi. Jesam, 45 dana. Dolazi veganka u Slavonski Brod, u srce Slavonije. Ja sam znala da ja tamo ne mogu preživjeti. Jesu vas gledali ono, vi niste normalni. Dakle, to je nemoguće. Kad sam na recepciji pitala recepcionerku kad sam došla, postoji li samo nešto onako vegetarijansko, ako slučajno ne bude mogla, pa ajde. A ona je rekla, ja, kod nas nam je prase zakon. I onda što da kažem, nema tu ničega za mene. Sve sam dovukla, sve namirnice sam dovukla, kuhalo, indukcijsko lonce, sve sam, i ja sam u hotelu, moji su pratitelji vidjeli moja videa koja sam često objavljivala, imam i na profilu, kuhala sam si i ja ću vam reći, ja sam se osjećala puno bolje nego moji kolege koji su jeli catering, čak i onaj neki vegetarijanski catering koji su jeli, ja sam to izbjegavam, znači jedino kad jedem vegetarijansko, što znači da sadrži mliječno je, kad zaista nemam izbora. Međutim, ja sam sebi napravila da imam izbora, moji su kolege nakon 2 tjedna na toj vrućini u Slavonskom Brodu počeli imati probavnih smetnji. Ali jel vas gledaju malo čudno kao veganke? Nekad da. Prijatelji, rodbina? Mislim da je to stvar stava. Znači kako se čovjek postavi, ja smatram da ja dajem primjer svojim načinom života i mene ljudi često gledaju i ne mogu vjerovati koliko se ja intenzivno bavim fizičkom aktivnošću i kako uopće sve stignemo u životu, znači kombinirati svoju glazbenu karijeru, svoj yoga biznis, jer nije da ja samo vježbam, nego imam i konkretno poslovanje vodim, svoj yoga studio, tako da ljudi su u šoku kako ja to sve u biti mogu, a ja mislim da je veganstvo zapravo nešto što tome doprinosi. Nije da mogu usprkos tome. Nemamo puno vremena, moram vas malo prekidati. Što biste za kraj poručili ljudima koji razmišljaju o tome da prijeđu na veganstvo, vegetarijanstvo? Što bi im preporučila? Što biste im savjetovali? Aha, ovako, savjetovala bi im da ne prelaze na veganstvo tako što u dućanu kupe gotove veganske proizvode jer su rafinirani. Moja se prehrana bazira na cjelovitim namirnicama, dakle na kuhanju, ja jako puno kuham, ne kupujem rafinirano, smrznuto. Dakle, niti veganstvo, ni vegetarijanstvo nije dobro ukoliko se jede gotova hrana, polupripremljena. Ali puno ljudi jede brzu gotovu hranu, evo ja sam i donijela ovdje da malo pogledamo ove, kak se zove, proizvode koji su, što se tiče okoliša, a evo kako ja utječem na to, je tako da svojim odabirom kupovanja namirnice pakirane u bio marke je, ambalaža, tako je, pardon, to ću se požuriti, jeli, dakle one su kompostabilne, znači već sam time što sam kupila leću suhu, a ne u konzervi, zaštitila naš okoliš. I ja time također doprinosim, znači. Što biste vi rekli za kraj ljudima koji razmišljaju o tome da krenu vašim putem? Ja bih im rekla da se ne boje napraviti tu promjenu, jer meni osobno je jedino za čim ja žalim od kad sam veganka je da to nisam napravila puno prije. Vjerojatno će im se desiti pozitivne promjene u životu, u smislu da će imati više energije, da će biti zdraviji, da će manje imati potrebu za snom. Da se ne boje osude društva zato što je sve stvar vlastitog stava i to kako mi zapravo se postavimo u tom smislu i da će se njihova okolina isto prilagoditi i da zapravo generalno kad god žele uvesti neku važnu promjenu u svoj život da ne gledaju to iz perspektive nekakvog straha nego sve pozitivno što će to donijeti. A definitivno meni je to nešto što mi je promijenilo život, ne na bolje, nego na najbolje. Meni također, da. Evo, ja ću samo mogu reći, znači prije 17 godina kada smo suprug i ja počeli mijenjati prehranu, doživljavali smo tolike osude, naravno najuže obitelji i uže okoline. Bila sam strpljiva, naravno da sam bila i ljuta u početku što me ne razumije, da sam to sve otpustila i bavili smo se sobom i vjerovali smo u to da radimo dobro i sebi, a onda i djeci kad su došla djeca. Danas doživljavam evo to da mi mama zove da pita za recept, koja je bila skeptična prema toj prehrani, da vodim radionice, da ljude zanima pa i objavljujem to. Prije 15 godina da mi je neko rekao vodit ćeš radionice, ljudi ćete tražiti recept, ne bi vjerovala. Nadamo se da će biti još i bolje. U svakom slučaju hvala vam što ste podijelili sa nama vaša iskustva. Sad ćemo degustirati ovo što ste donijeli. Biće još prilike, vjerujem, za razgovor. Hvala. Hvala. Bile ovo sve od ekipe Klimatske budućnosti za večeras. Hvala vam još jednom na ukazanom povjerenju. Naravno, ostanite i dalje uz naš program.